S obzirom na okolnosti koje su se dogodile i prekjučer, želio sam da još malo detaljnije objasnimo javnosti što se u biti dogodilo prema dosadašnjim informacijama ovdje prije dva dana i nastavno na ovo što sam kazao na početku sjednice vlade. Dakle, za hrvatsku javnost važno je znati da je bilo pucanja na tri policijska službenika. Dakle, ne jednog, nego na tri. Srećom, ranjen je samo policijski službenik Oskar Juri, kojeg smo, kao što sam rekao, sinoć posjetili i potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova Davor Božinović i ravnatelj policije Nikola Milina i ja. On je dobro, snažan je, mlad je, oporavlja se. Mi smo mu zaželjeli zaista brz i učinkovit oporavak. Zahvalili smo svim liječnicima, cijeloj bolnici, sestara milosrdnica i svima koji vinogradskoj skrbe o njemu. Prognoze prema ono što smo sinoć čuli su da je stabilno i da će oporavak dobro ići. To je ono što je u ovom trenutku najvažnije i najbitnije. Što se tiče počinitelja, kao što sam kazao, on je izvršio samoubojstvo. Vidjeli ste da je riječ o mladom čovjeku od samo 22 godine. Dakle, samo 22 godine. Ovo što je on napravio jučer prema našim procjenama, ne ulazimo u kvalifikacije koje će ovome imati državno odvjetništvo, ne samo da je pokušaj teškog ubojstva, dakle službene osobe, nego nažalost po nama ima i elemenata terorističkog akta. Zašto to govorim? Govorim zato što u našem kaznenom zakonu imate članak 97 koji govori o terorizmu, koji govori o ozbiljnom narušavanju i uništavanju temeljnih ustavnih, političkih i drugih društvenih struktura. Vlada Republike Hrvatske je sigurno jedna od takvih političkih struktura, tu nema nikakvih dilema, i bila je riječ o napadu na život osobe koji može i koji mogu prouzročiti smrt. Dakle, to je ono zbog čega sam ovako kvalificirao ovo što se jučer dogodilo ovdje ispred vlade na Trgu Svetoga Marka 2. Ne pridonose kulturi tolerancije i normalnog ponašanja u uređenom društvu članice Evropske unije. To govorim sasvim jasno. Tu postoji odgovornost različitih medijskih aktera, ne mislim na vas ovdje, nego brojnih drugih koji svojim emisijama potiču nesnošljivost i mržnju. Mržnju prije svega između Hrvata kao većinskog naroda i srpske manjine. I to je činjenica. Vjerojatno ima onih kojima se ne sviđa politika koju vodimo, koju smo vodili u prvom mandatu, pa i politika koju vodimo u ovom mandatu i koju ćemo voditi i od danas i sutra. Jer smo uvjereni da radimo dobro, da radimo ono što treba učiniti 2020. godine, što je trebalo učiniti 2016. godine. Ne vodimo politiku uključivosti, tolerancije i prema svim manjinama koje žive u Hrvatskoj.